Ja ću vam pročitati pjesmu Majko. Znam da si mi sama kraj ognjišta, majko. Žar na njemu čuvaš našega plemena i prag trošne kuće u kojoj odavno sem tebe i tuge nikome nema. O čemu li misliš u samoći, majko? Dok s ognjišta sjenke po izbiti kruže, pitaš li se, mila, gdje su djeca tvoja i koga u svijetu mjesto tebe sluša. Tuguj, stara moja, svi smo te izgledali. Kad pođešmo u svijet, traže svoju sreću. Ostavišmo tebe nejauku i samu, da čuvaš i pališ naše stanice. Svjesni smo da vrijeme neumitno teče i da će dan doći i s njim crne vijesti. I da nije Boga, bio bi bez nade na onome svijetu